4. mjesto, no ne na nogometnom ili košarkaškom, već na svjetskom prvenstvu frizera u Parizu i to u prestižnoj kategoriji fantasy. Naš Klaudio Kramarić nemalo se iznenadio doznavši što se u samo 25 minuta može učiniti s kosom. Fantaziju su mu rasplamsali prelijepi ženski modeli. Ne sumnjamo da će i vašu. Ako ste ove jeseni ili zime planirali put u Pariz, mogli biste ostati uskraćeni za onu uzrečicu grad svjetlosti. Naime, recesija je vidljiva i u francuskoj prijestolnici, pa ona, upozorili su nas vodiči, ne svijetli kao nekad. No sve je ostalo samo na upozorenju. Pozornica mode još jednom je dokazala svoj dijamantni status. Sve što ovdje vidite predstavlja creme de la creme frizerskog zanata. Znate sami da je DM imao priliku do sada sudjelovati zapravo u potpori različitih događanja. Ali ovo što smo danas doživjeli samo je pokazalo da smo opet izabrali više nego dobro. U oštroj konkurenciji između 2000 kandidata iz 60 zemalja, mlade frizere iz Hrvatskog saveza predvodila je starija iskusna garda koja je na svjetskoj pozornici već osvojala medalje. I kad smo već pomislili da ništa ne može krenuti po zlu, dogodilo se to da se na glamur kakav smo očekivali od Parižana nadvila sjena. Francuzi se baš nisu pretrgnuli s organizacijom. Vidim da je mrak, odnosno ne vidim. Kako ćeš ti ovo uspjeti danas sve napraviti? Pa ne znam, ne vidim ni ja. Pa onda ćemo vidjeti. Tijekom trodnevne manifestacije gotovo ništa nije štimalo niti počelo na vrijeme. Dok ovo gledate, velika većina natjecatelja u svojim domovima još uvijek čeka na službeni rezultat. Umirem od straha, ne znam šta ću napraviti. Prije izlaska na pozornicu uslijedile su kratke pripreme. Posebno zanimljivo bilo je gledati kako nastaju fantazije. Posebne kreacije kojima frizeri dokazuju svoju vještinu. Radit ću Eiffelov toranj. Radit ću jedan šešir koji podsjeća na jednu vatru koja izlazi iz njega. Kako su se razvile naše fantazije saznaćete malo kasnije, a sada malo o pravilima. Uz šminku i outfit koji se rješavaju u backstage-u, frizer na natjecanje dolazi s modelom kojim je ranije obojio kosu i još išao je do određene granice. Totalno se ne smije vidjeti ni jedna španga. Moram najmanje 1 ili 2 puta napraviti tu frizuru koju radim da bi se kosa prilagodila. Ona je baza svega ostalog jer na nju se mora nakalemiti ostali elementi. Ako tu ne uspije dobro, onda sve ode loše. Sve to naučila ih je gospođa Ana Markovinović, jedna od sutkinja na natjecanju. Koji je raspon ocjena koje vi upisujete? 30, 29 i 28 se daje samo jedan puta. 27 i 26 se daje, ovisi koliko ima natjecatelja, a ostale koliko hoćem, ali moram skalu do 21 popuniti. Kao i na svakom natjecanju, ni ovdje nije nedostajalo navijača. A što mislite koliko je bilo najmlađemu? Ima sad 4 mjeseca, pa za sada ovo je prvi nastup i njen. I tako, red ukosnica i red tapiranja. Do početka natjecanja ostalo je nekoliko sati, a mi smo zavirili u backstage show programa. Visašisti, koreografi i asistenti, te zbor od 30 manekenki bili su siguran znak da smo se našli u srcu priprema revije Laurena de la Foya i Gerara Couchenoa, frizerskog dvojca koje su jednoglasno proglasili zvijezdama dana. Iako bizarna, obzirom da je Drakulina nevjesta slavila ljepotu žene, ova revija pobrala je najbolje kritike i opravdala zvijezdani status frizerskog dvojca. Excuse me, the woman from Dracula. This is the older woman from Dracula. I think this it's too big emotion for me, and I think the people here on the room is just wow. Dok je Lauran nastavljao primati čestitke, mi smo ponovno skoknuli do naših frizera koji su nakon još kojeg sata čekanja dočekali svoj red i izlazak na veliku pozornicu. Glavno pitanje bilo je, što se sve može učiniti s kosom u 25 minuta? Od napora su nekima zatresle ruke i najmanja greška mogla je pokvariti dojam.
Kraj natjecanja označio je i početak iščekivanja. Na red su došli suci. Bilo je lijepih, ali i loših radova. Ovo naravno nismo primijetili mi, nego stručno oko naše internacionalne sutkinje Ane Markovinović. Bilo je par frizura koje uopće nisu imale neku boju. Kako smo najavili, kategorija izvan kategorije bila je fantazi. Ukratko, to je dokaz vještine i znanja svakog frizera i tu su se obistinile najave naše sutkinje. Ako bude pravde i Boga, dobro ćemo se, jako ćemo se dobro plasirati. I nije bila daleko od istine. U oštroj konkurenciji fantazije 4. mjesto zauzeo je naš Mario Treščec. Sve je napravljeno od kose. Nema nikakvih umjetnih materijala, sve od prirodne kose. Obojana u sve nijanse sive, od tamno sive do bijele. A i večernje frizure bile su posebna priča. Za ovaj rad koji izgleda ovako, procijenite sami i vi bi bili zadovoljni. Pošto prvi put nastupam na svjetskom prvenstvu i ovo stvarno mislim da je u redu. Sve je dobro prošlo, bilo mi je najvažnije da uspijem sve napraviti u 25 minuta, ali ovo je jedna od najtežih kategorija. Trenutno sam još u šoku, ali zadovoljna sam. S obzirom na vrijeme, jako kratko vrijeme za ovakvu frizuru, jako zadovoljna. 40 minuta s tim da se kreće skroz mokre kose. I kosa mora biti duga, naravno. Neslužbeno kako i priliči velikima, glavne nagrade osvojili su Francuzi, a odmah do njih Talijani, koji su slučajno ili ne domaćini idućeg svjetskog prvenstva. Naši frizeri mogu itekako biti ponosni na svoj rad koji definitivno pripada samom svjetskom vrhu. I da, sve što ste vidjeli ne pokušavajte kod kuće, jer svi akteri ove priče su profesionalci. A modeli? Njima valja skinuti kapu jer su stoički podnosili svaki zahvat. Dobro, ne baš svi. Osveta slijedi. Da, ajde reci. Rekla je da će me od sad ona češljati. Mijenjamo uloge, večeras ja radim frizuru. Kome bi šumilo more naše sinje da Mile Hrnića nije? Naš brižno obrijani Saša Knežić jedan je dan proveo s